Zemljo mila, stare slave djedovinu, da bi vas da sretna bila, mila kano si nam slavna, mila si nam ti. Da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hraše bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu srce bije. Minutom šutnje prisjetimo se i odajmo počast svim poginulima u Domovinskom ratu. Neka im je vječna slava i hvala im. Poštovane dame i gospodo, dragi uzvanici, građanke i građani Gline, dobrodošli. Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas na ovoj svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Gline, kojom danas zajedno obilježavamo jedan od najvažnijih dana u povijesti našega grada. Dan grada Gline, kao i 30. obljetnicu veličanstvene vojno-redarstvene operacije Oluja, simbola slobode, zajedništva i pobjede. Ove godine u duhu ponosa i zahvalnosti obilježavamo i svečano otvorenje Gradskoga trga, novog simbola nade, života i budućnosti. Trg koji će od danas biti srce susreta, sjećanja, ali i novih početaka. Na današnji dan prisjećamo se naše slavne prošlosti, svih onih koji su dali nemjerljiv doprinos u obrani domovine, ali i svih koji su svojim radom, upornošću i ljubavlju izgradili ono što danas zovemo Glina, grad ponosa, hrabrosti i zajedništva. Zahvaljujemo svima vama što ste danas ovdje s nama i što svojim prisustvom uveličavate ovu posebnu prigodu. U nastavku programa prisjetit ćemo se puta koji smo prošli, ali i predstaviti viziju razvoja grada koji s ponosom korača naprijed, u čast onima koji su nam omogućili slobodu i za buduće naraštaje koji će ovdje graditi svoje snove. Pozivam vas sada da zajedno započnemo ovu svečanu sjednicu u duhu dostojanstva, zahvalnosti i zajedništva. U ovom svečanom slavlju s nama su i gosti koje pozdravljam. Gospođu Marijanu Petir, zastupnicu i izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana
gospodina Tončija Glavinića, državnog tajnika, izaslanika potpredsjednika Vlade i ministra Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gospodina Branka Bačića, te izaslanika predsjednika Vlade Andreja Plenkovića. Gospođu Senku Balog iz područnog odjela Sisak i izaslanicu Ministarstva hrvatskih branitelja i ministra Tome Medveda. Gospodina Mihaela Jurića, izaslanika župana Sisačko-moslavačke županije, gospodina Ivana Celjaka. Gospođu Magdalenu Komes, saborsku zastupnicu i gradonačelnicu grada Petrinje. Gradonačelnika grada Gline, gospodina Ivana Jankovića. Predsjednika gradskog vijeća grada Gline sa vijećnicima, gospodina Gorana Bakšića. Gospođu Branku Bakšić-Mitić, zamjenicu gradonačelnika grada Gline iz reda srpske nacionalne manjine. Pozdravljam voditelje odsjeka i djelatnike gradske uprave na čelu sa pročelnicom gospođom Katicom Filipović. Pozdravljam župnike glinskih župa Sašu Jozića, Vedrana Pejaka Pašića, Ivana Čorića i Marijana Štingla. Pozdravljam gospodina Matka Šutalo, gradonačelnika grada Valpova sa gradskim vijećnicima. Pozdravljam gradonačelnika grada Otočca, gospodina Gorana Bukovca. Pozdravljamo Josipa Miškovića, gradonačelnika grada Popovače i Lovru Miklaužića, zamjenika gradonačelnika grada Popovače. Pozdravljamo gospodina Ivicu Kuzmića, načelnika općine Topusko. Pozdravljamo gospodina Stjepana Ivoša, načelnika općine Martinska Ves. Pozdravljamo gospodina Marija Perčića, načelnika općine Lasinja. Pozdravljamo gospođu Sanju Štingl-Vlašić, županijsku vijećnicu. Pozdravljamo gospodina Tomislava Kralja, predsjednika gradskog vijeća grada Siska. Pozdravljamo branitelje i predstavnike braniteljskih udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Pozdravljamo načelnika policijske postaje Glina, gospodina Miroslava Rajkovića. Pozdravljamo predsjednika Županijske obrtničke komore, gospodina Tihomira Babića. Pozdravljamo gospođu Snježanu Prpić, predsjednicu Udruženja obrtnika Petrinja, Glina, Topusko. Pozdravljamo direktora komunalca grada Gline, gospodina Marina Ivančića, te direktora Voda Banovina Željka Softića. Pozdravljamo gospođu Suzanu Šantek, ravnateljicu knjižnice i čitaonice Glina. Pozdravljamo ravnateljicu srednje škole, gospođu Mariju Margušić Novosel, te ravnatelja osnovne škole, gospodina Zorana Kirinića. Pozdravljamo sva dobrovoljno vatrogasna društva na čelu sa predsjednikom vatrogasne zajednice, gospodinom Draženom Naglićem. Pozdravljamo i dobrovoljno vatrogasno društvo Topusko na čelu sa gospodinom Nikolom Abramovićem. Pozdravljamo gospodina Tomislava Gregurića, predsjednika sportske zajednice grada Gline i sve predstavnike klubova grada Gline.
Pozdravljamo sve civilne udruge grada Gline. Molim predsjednika Gradskog vijeća grada Gline, gospodina Gorana Bakšića, da nam se obrati. Dobro večer svima. Poštovane uzvanice i uzvanici, poštovane sugrađanke i sugrađani, poštovani hrvatski branitelji i hrvatske braniteljice, poštovane kolegice vijećnice i kolege vijećnici Gradskog vijeća. Okupili smo se danas u Glini i obilježavamo dan našeg grada. Ove predivne večeri okupljeni smo na novom gradskom trgu koji je središte okupljanja cijele županije večeras, a rekao bih i puno šire cijele Hrvatske. Neka ovaj trg bude mjesto lijepih susreta, druženja, radosti i veselja. Okupljeni smo ovdje danas prije svega da slavimo slobodu. Za slobodu je najčešće nužna žrtva i stoga posebna zahvala večeras ide hrvatskim braniteljima. Danas mi živimo njihov san, slobodnu Hrvatsku i slobodnu hrvatsku Glinu. Prepustit ću riječ kolegi Dominiku da danas još jednom, ali ovaj put pred malo širim auditorijem, dočara ljubav, žrtvu i snove ratnika. Hvala lijepo i zahvaljujem svima na dobrodošlici. Dragi moji, ovdje je neizmjerno hladno i mračno kao u pećini, nekoj nestvarnoj. Hvala Bogu ne osjećam bol, samo drhtavicu strašnu i do kostiju studen, do duše studen. Dragi moji, ja ne žalim ni za čim ako je vama sada dobro. Kratko je trajalo, no bio sam tu svakim svojim člankom i svakim okom vidio sam dvostruko više svjetlosti od nekoga kome život trne od sjene do sjene. Dragi moji, ne činite ustupak mojoj samoći teškim suzama nakon teška sna. Živite. Živite kako bih ja ostao živ. Kao ptica što zazire od kaveza. Dišite dubokim plućima i preko vas i ja ću disati. Moj rani odlazak bio bi uzaludan kad ne biste uspjeli zavoljeti još nekoga, meni sličnog, od mene različitog. Svejedno je. Jer bez ljubavi samo smo šarene omotnice i prvi krug do pakla. Zasigurno će trešnja procvjetati i bez mene. I bez mene brat ćete krupni plod. Kad vam se sok razlije ustima i kad majka iznese toplu savijaču, zaustavite nekoga. Bilo koga. Darujte ga. Pokažite mu krasno drvo sred djedova dvorišta i samo recite: ne bojte se šuštanja. To naš dragi u korijenu trešnjenom spava. Sada ćemo pogledati video o našoj Glini, o prošlosti, o budućnosti, o nama samima. Grad Glina, grad hrvatske himne, grad koji pamti i grad. 30 je godina prošlo od 6. kolovoza 1995. godine, dana kada je Glina oslobođena. Taj dan zauvijek je upisan u povijest našega grada.
Prošli smo mnogo, razaranja, rat, stradanja, gubitke. Potom smo gradili, obnavljali, podizali se. Pa nas je pogodio potres, ostavio rane koje i danas zacjeljujemo. No ono što nas nikada nije napustilo je vjera. Vjera u ljude, u zajedništvo, u naš grad. Upoznajte našu priču. Priču o slobodi, borbi, ponosu i nadi. Koristimo svaku priliku za ulaganja, od redovnih izvora financiranja do posebnih sredstava za sanaciju posljedica potresa, kako bismo obnovili najvažniju infrastrukturu i osigurali njezinu dugoročnu održivost. Glina, grad u kojem je Domovinski rat počeo i završio. Od napada na policijsku postaju 1991. do predaje 21. neprijateljskog korpusa 1995. i završetka Domovinskog rata. Na mjestu završetka rata, grad u suradnji s Ministarstvom hrvatskih branitelja izgradio je zid pobjede, spomen svim braniteljima i žrtvama. U središtu grada, pokraj srušene crkve, uskoro počinje uređenje braniteljskog doma i muzeja Domovinskog rata, mjesta sjećanja, učenja i trajnoga poštovanja. Zato pamtimo, ne da bismo ostali u prošlosti, nego da bismo znali što branimo dok gradimo budućnost. U samom srcu Gline, novo srce grada, trg bana Josipa Jelačića, dovršen, uređen i predan građanima. Prostor okupljanja, šetnje, druženja, mjesto za sajmove, koncerte, djecu, starije, za svakoga. Nakon svega što smo prošli, stvaramo prostore koji vraćaju život. Trg nije samo građevina, to je simbol novog početka. Na Viduševačkom brdu grad je izgradio novo sportsko igralište, prostor za rekreaciju i zajedništvo s prekrasnim pogledom na grad. U neposrednoj blizini Sisačko-moslavačka županija planira preurediti staru područnu školu u hostel za mlade i posjetitelje. Zajedno ova dva projekta stvaraju novi sadržaj i novu vrijednost za cijeli kraj. Projekt koji se godinama čekao, sada je pred završetkom. Novi objekt i atletska staza uskoro će biti otvoreni za sve generacije. Glina dobiva sportski centar kakav zaslužuje. U Glini prostor za najmlađe svakim danom postaje bogatiji. Obnavljaju se i uređuju dječja igrališta, mjesta gdje djeca rastu kroz igru, pokret i osmijeh. Istovremeno, dogradnja dječjeg vrtića Bubamara je u punom jeku. Jer kada ulažemo u djecu, gradimo temelje koje će nositi sve što dolazi. Izgradili smo magistralni cjevovod Glina-Maja-Dragotina, a do kraja godine bit će dovršeni i distributivni cjevovodi za 8 naselja, dok je za dodatnih 8 naselja vodovodna mreža u fazi projektiranja. To su projekti koji možda traju najduže, ali upravo oni osiguravaju temeljnu infrastrukturu za život, razvoj i ostanak ljudi u našem kraju. Obnovljena je i modernizirana zgrada gradske uprave kako bi bolje služila građanima i osigurala kvalitetne uvjete za rad naših službenika. Posebno mjesto zauzima kuća himne, povijesni objekt u kojem je uglazbljena Lijepa naša. Obnovljena u skladu s konzervatorskim smjernicama, danas je povjerena Sisačko-moslavačkoj županiji za potrebe glazbene škole. To je više od zgrade, to je identitet Gline, baština pretočena u obrazovanje, u glazbu i u nove generacije.
Završena je i obnova kapelnikovog stana, zgrade komunalca na adresi Petrinjska 4, te stara pošta i stara ljekarna koje uskoro postaju prostor za mlade i gradske udruge. Na zgradi Crvenog križa, unatoč tehničkim poteškoćama, radovi napreduju i bit će dovršeni do kraja godine. Korak po korak, Glina obnavlja svoju jezgru, baštinu, funkciju i ljepotu. Sve u službi zajednice. Uspjeh svih ovih projekata rezultat je dobre suradnje između grada Gline, Sisačko-moslavačke županije i Vlade Republike Hrvatske. Zajedničkom podrškom i koordinacijom ostvarujemo konkretan napredak u svakoj ulici, zgradi i naselju našega grada. U tom kontekstu županija uskoro započinje i novi korak. Izgradnju poduzetničkog centra u Glini, za koji je grad ustupio česticu pokraj novoga gradskog trga. Izrađena je projektna dokumentacija za biciklističko-pješačke staze kroz Glinu. Projekt uključuje 8 odmorišta s pratećom infrastrukturom. U suradnji s općinom Topusko i Sisačko-moslavačkom županijom planiramo i međugradsku biciklističku stazu Glina-Topusko. Grad Glina planira izgradnju novog autobusnog kolodvora kao zamjenu za onaj srušen u potresu. Lokacijska dozvola je izrađena, a u završnoj smo fazi rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Ovim projektom želimo osigurati kvalitetniji javni prijevoz i dodati novi sadržaj u središte grada. Trideset je godina od dana kada su naši branitelji omogućili da ponovno odlučujemo sami gdje ćemo živjeti, graditi i ostati. U tih 30 godina bilo je i rušenja, i gradnje, i borbe, i nade. Doživjeli smo i rat i potres, ali nikad nismo odustali. Danas obnavljamo ono što je bilo srušeno i gradimo ono što nikada nije postojalo. Ne gradimo samo zidove, gradimo prilike za djecu, za mlade, za obitelji, za povratak, za ostanak. Danas Glina stoji uspravno, ne kao grad prošlosti, već kao grad koji se diže, koji vjeruje, koji ide dalje. Grad u kojem život nije jednostavan, ali je moguć, dostojanstven i vrijedan. Dan grada nije samo podsjetnik na ono što smo prošli. On je poticaj da nastavimo, hrabro, odgovorno i zajedno, jer Glina to zaslužuje. Hvala svima koji su u tih 30 godina dali svoj dio kroz borbu, rad, znanje, upornost ili ljubav prema ovom gradu. I s takvom vjerom idemo dalje. Sretan vam Dan grada Gline. Molim gospodina Ivana Jankovića, gradonačelnika grada Gline, da nam se obrati. Dobro večer svima. Prvi put da nisam smislio šta ću reći. Dominik vas je sve skupa pozdravio i ja vas želim pozdraviti istim tim redom i čašću. Sve ovdje prisutne, ako budem čitao, trajaću duže nego župnik na propovjedi. Također sam pisao i ovaj tekst za podlogu ovog filma, tako da mogao bih i to ponoviti, ali nema smisla. No prije nego što smislim što ću reći, želim vam prvenstveno svima, dragim Glinjankama i Glinjanima, čestitati Dan grada. Čestitam i jučer proslavljeni
Dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Slavni su ovo dani koji se sjećamo i velika je okrugla obljetnica. 30 godina od pobjede u Domovinskom ratu. 30 godina od završetka Domovinskog rata. I ono što je najbitnije, 30 godina od početka mira. To je ono što treba isticati i uvijek se spominjati naših hrvatskih branitelja koji su nam izborili mir, slobodu i mogućnost da mi ovdje danas sjedimo i ovako slavimo. Pobjeda u Domovinskom ratu utkana je u svaku pobjedu u slobodnoj Hrvatskoj. Utkana je i ovaj današnji dan, utkana je u sportske pobjede, u diplomatske pobjede, u sve ono što hrvatski čovjek radi za sebe, za svoju domovinu, za svoj narod. Iz tog razloga najveća hvala još jednom hrvatskim braniteljima. Vidjeli ste i u videu, u petak 8. kolovoza otvorit ćemo u Gornjem Viduševcu na području grada Gline zid pobjede. Zid pobjede kao znamen upravo na to razdoblje, zid pobjede kao znak završetka, a na području grada Gline i početka Domovinskog rata. I ne treba sve ovo govoriti da bi se vraćali u prošlost i da bi živjeli u prošlosti. Jer mi danas ovdje živimo budućnost. Mi smo danas na trgu u gradu Glini koji do sad nismo imali. Mi smo danas ovdje okupljeni da proslavimo sve ono što nas čeka. Posla je puno, ne treba se ni opuštati. I ovo iza mene, a ispred vas je nešto što nas čeka već sutra. Ali prije svega želim se i zahvaliti i istaknuti suradnju, podršku i Sisačko-moslavačke županije, pozdravljam i zamjenika župana gospodina Jurića, i Vlade Republike Hrvatske i ovdje prisutnog državnog tajnika gospodina Tončija Glavinića, gdje smo uistinu u proteklih nekoliko godina imali bezuvjetnu podršku. I ovo sve što radimo rezultat je te podrške i te zajedničke suradnje. Ono što građanima Gline, a ja ih danas ovdje vidim i mogu vam reći da sam upravo zbog toga i danas najsretniji. Uvijek smo svečane sjednice imali u Hrvatskom domu, dođemo, odemo. Ovo je slika koju sam želio vidjeti i možda je ova slika više od bilo čega što sam sad trebao smisliti dok ovo govorim, da vam nešto pametno kažem. Na tom tragu zahvaljujem se i našim najmlađim sugrađanima koji čuvaju tradiciju, našim klubovima, udrugama, svima onima koji čine život. Jer bavili smo se proteklih godina dizanjem zidova. Svi ovi zidovi, ako nemamo ovakve slike, neće imati smisla. I ovo je odgovor da sve ono što radimo ima smisla. I Dan grada, kad podvlačimo crtu i sjećamo se onoga što smo napravili u proteklom periodu, ali i tražimo motivaciju. Zato ću i završiti danas ono što sam kanio reći sa jednom velikom zahvalnošću prema građanima grada Gline, prema svima vama koji ste strpljivi, ali koji i vjerujete i dajete motivaciju svima nama koji radimo za naš grad i za našu domovinu. Hvala vam i živjeli. Hvala lijepo gospodinu gradonačelniku.
Sada molim gospođu Magdalenu Komes, saborsku zastupnicu i gradonačelnicu grada Petrinje, da nam se obrati. Hvala lijepa. Evo, prekrasan pogled me dočekao ovdje za govornicom. Poštovani izaslanici, poštovani gradonačelniče, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, poštovani generale, poštovani predstavnici Katoličke crkve, poštovane kolegice i kolege, poštovane Glinjanke i Glinjani, svi dragi gosti, dragi domaćini, sve vas srdačno pozdravljam kao gradonačelnica susjednog grada i iskazujem posebnu čast i zadovoljstvo što sam pozvana da vam se ovdje večeras obratim. Glinu i Petrinju vežu ne samo bliska povijest, već i ona malo dalja i zaista mogu reći da smo na neki način sestrinski gradovi po slavnoj prošlosti, po teškoćama, po mukama, po patnji, ali mogu reći zadnjih godina i po veličanstvenom uzletu. Glina i Petrinja povezani su slavnom prošlošću, povezani su brojnim brakovima, znam da u Petrinji imamo brojne Glinjane, isto tako i obrnuto i to me veseli. Imamo zaista brojne poveznice. Domovinski rat, teški gubici, ali isto tako i slavodobitni trenuci. Potres, razrušeni grad, a onda neka sjajna nova prilika koju, budimo iskreni, ne bismo imali da nije bilo ove tragedije koja nas je posljednja zadesila. Neću dužiti, čestitam gradonačelniku grada Gline, opet ću povući paralelu, znam koliko je bilo meni teško u Petrinji, koliko je bilo teško svima nama i kolegicama i kolegama ovdje na Banovini, koja je zaista bila slomljena do kraja od Domovinskog rata. Izgradili smo svoje domove, vratili smo se na svoja ognjišta, ali nešto je uvijek nedostajalo, nedostaje onaj gospodarski zamah koji smo imali prije rata. Međutim, i Petrinjci i Glinjani i svi ostali Banovci imaju nešto što možda neki drugi nemaju. Snažno srce, snažnu ljubav prema svom kraju i to ovo večeras ovdje dokazuje. I još nešto, kad sam se malo pripremala za ovaj govor, na što sam se iznenadila, mislila sam kako Petrinja ima jako puno prigradskih naselja, čak 55 zajedno sa gradom, a Glina ih ima, ako se ne varam, 69 čak. Stoga još veća i srčanija čestitka gradonačelniče, jer znam koliko je tih naselja nenaseljeno, a svaki stanovnik zaslužuje barem onu osnovnu infrastrukturu, a vidimo po projektima, po ovom videu da se zaista trudite. Čestitke od srca vama i vašim suradnicima, ne odustajte, budite srčani kao i do sada, radite i dalje za mlade, vidimo da ih ima, vrijedi se za njih boriti, za ono što su hrvatski branitelji sanjali, ostvarimo kao i hrvatska nogometna reprezentacija ili bilo koja druga. Svi mi kolege se borimo na neki način sami prvenstveno za sebe, za svoj grad, da ga uzdignemo, ali bez dodavanja, bez zajedničke suradnje i mi međusobno i županija i Vlada Republike Hrvatske sigurno da nećemo postići uspjehe. Sretno i živjeli! Ja se sad moram ispričati zbog svoje osobne greške i molim vas da sad svi jednim velikim pljeskom pozdravite našeg generala, gospodina Mladena Markača, počasnog građanina grada Gline. Sada molim gospodina Mihaela Jurića, zamjenika župana i izaslanika župana Sisačko-moslavačke županije, gospodina Ivana Celjaka, da nam se obrati. Hvala lijepo.
Poštovana saborska zastupnice, izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora, gospođo Petir, uvažene izaslaniče predsjednika Hrvatske vlade, uvažena saborska zastupnice, gospođo Komes, dragi gradonačelniče, predsjedniče vijeća, uvaženi generale, drage gradonačelnice, gradonačelnici, kako sa područja naše Sisačko-moslavačke županije, tako sa područja Republike Hrvatske, svi dragi dužnosnici, posebice drage Glinjanke, dragi Glinjani, dragi folklorašice, svi djeco, svi prisutni ovdje, sve vas srdačno pozdravljam u ime Sisačko-moslavačke županije, u ime našeg župana gospodina Ivana Celjaka, te u svoje osobno ime. Evo, u ovih nekoliko govora prije bila je spomenuta više navrata Sisačko-moslavačka županija i kao zamjenik župana ovdje sa ponosom stojim pred vama ovdje u gradu Glini, jer možemo reći da je izvrsna suradnja između grada Gline i Sisačko-moslavačke županije rezultirala brojnim projektima ovdje na području grada Gline, a ono što je ključ, što nakon strašnog potresa koji je ovdje zadesio grad Glinu, Sisačko-moslavačka županija sve svoje objekte je obnovila. Pa tako mogu spomenuti i reći da s ponosom smo obnovili prvu osnovnu školu ovdje u gradu Glini, pozdravljam našeg ravnatelja, zajedno sa gradom obnovili i dvoranu, krov dvorane, također ovdje i obnovili dom zdravlja, nadogradili, ne samo da smo ga obnovili kakav je bio prije potresa, nego da smo još dodatno proširili kapacitete, te također dom za starije, pozdravljam ovdje našu ravnateljicu, gdje smo uz dom za starije izgradili još naselje od 74 kuće gdje su sada smješteni stradalnici potresa, ali nakon što prestane potreba za njihov smještaj u tim objektima, to će biti najmodernije i najbolje umirovljeničko naselje u Republici Hrvatskoj. Mnogi novinari dolaze i žele vidjeti gdje su ta umirovljenička naselja. Kad im dođemo, nekoliko puta sam bio ovdje, kad im pokažemo, oni govore i danas imamo refleksije da je to najljepše i najbolje umirovljeničko naselje u Republici Hrvatskoj, a i šire. Sisačko-moslavačka županija izgradila naselje i u Petrinji i u Sisku, ali ovo u Glini od 74 kuće uz dom zdravlja, uz dom za starije je jedna od najljepših koje smo izgradili, tako da smo još dodatno podignuli taj vid standarda ovdje za grad Glinu. Također, zajedno u suradnji sa Vladom Republike Hrvatske, sigurno sam da će o tome nešto više reći i državni tajnik, ovdje u Glini se radi 8 višestambenih zgrada, što je rekla gospođa Komes, zadnjih nekoliko godina veličanstveni uzlet razvoja ovog područja naše županije, odnosno grada Gline. Moram čestitati vam na ovom prekrasnom trgu, razgovarajući malo sa gradonačelnikom prije što smo počeli ovaj program, onako kao u šali smo rekli da je stavljena rukavica Sisačko-moslavačkoj županiji, ovako lijep trg, a evo tu rukavicu metaforički naravno prihvaćamo i upravo ovdje gdje je ova bina biti će jedan prekrasan poduzetnički inkubator koji će izgraditi Sisačko-moslavačka županija upravo za mlade naraštaje grada Gline, za mlade nove start-upove, ljude koji će se želiti baviti suvremenim modernim tehnologijama koji su definitivno naša budućnost. Sisačko-moslavačka županija ovdje će izgraditi poduzetnički inkubator koji će biti jedan dodatni sadržaj u ovom jednom prekrasnom centru grada Gline. Također moram napomenuti, bez obzira na sve te zgrade koje smo napravili i sagradili, kao što je rekao gradonačelnik, to su zidovi, onako informatički možemo reći da je to hardware, a onaj software su ljudi. Software su naši mladi, stoga i ovdje pozdravljam našu ravnateljicu osnovne škole. Naša osnovna škola obnovili smo nakon potresa, ali zajedno u dobre suradnji sa ministarstvom osigurali smo još 2 milijuna eura za dogradnju naše škole. Škola će se dograditi, proširiti da može imati kapacitet jednosmjenske nastave. Također ulažemo u naše mlade, nastavak toga je ovaj poduzetnički inkubator, upravo su ti mladi nešto na čemu želimo graditi budućnost, a budućnost može biti kroz mlade i kroz znanje. A znanje možemo kroz naše škole i kroz dodatni sadržaj našim mladima kojim dajemo. Oni nas mogu izvući i povući ka razvijenim regijama Republike Hrvatske. Ovdje danas u gradu Glini moram
spomenuti riječi u ovim danima slave i ponosa, zahvaliti se posebice hrvatskim braniteljicama, hrvatskim braniteljima, najvećim herojima u hrvatskoj povijesti, što su nas oslobodili. Evo, danas slavimo, jučer slavimo 30 godina. U Hrvatskoj govorimo, Hrvatska se tada oslobodila, vratila se na svoje granice, ali mi ljudi ovog kraja jako dobro znamo da je ta oslobodilačka akcija Oluja i sve nas vratila konačnost naše kuće. To je bio kraj našeg prognaništva, to je bio kraj našeg potucanja po tuđim stanovima, kućama, po neadekvatnim smještajima, povratak na svoja ognjišta, uglavnom srušena, spaljena ognjišta, ali što je rekla gradonačelnica Komes, duh ovih ljudi, žilavost naših naroda ovog kraja je krenuo raditi, obnavljati, graditi svoje kuće, a posebno moram naglasiti da zadnjih nekoliko godina nakon tog strašnog potresa, zahvaljujući dobroj suradnji i grada, i županije, i države, streloviti je uzlet i razvoj ovog našeg područja. Moramo spomenuti da nikad nije bio intenzivniji i siguran sam na ove projekte koje razvijamo, koje ćemo razvijeti i dalje će biti onako upravo kako su naši najveći heroji u hrvatskoj povijesti, hrvatski branitelji, kada su bili spremni dati svoje živote za našu domovinu, kako su ih htjeli, kako su ih sanjali, upravo na taj način želimo kroz budućnost je graditi njima na čast i ponos. Drage, mogu reći s obzirom na ovo što gospođa Komes spomenula, na mnoge brakove Petrinje, Gline, mogu reći moje Glinjanke, Glinjani, želim vam čestitati još jednom dan vašeg grada, da vas čuva dragi Bog, da vam da zdravlja, da uživate u slobodi koju su nam dali hrvatski branitelji, da živite i radite, da gradite, izgrađujete još ljepši, bolji, kvalitetniji grad Glinu, Sisačko-moslavačku županiju i jedinu nam domovinu Hrvatsku. Hvala vam. Uživajmo u izvedbi Inge Potnar i pjesmi Tvoja zemlja. Dom, srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znaćeš sve što treba znati, znaćeš kako boli plać, kada tvoja zemlja pati, ali iza svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari temelj, tu na kršu tvom, tu žini oluje, kidali su nju, ali još uvijek tu je, sve dok mi smo tu. Bićeš bogat koji mi, kralj što ne zna što je kruna, al na svojoj grudi koji ovi ljudi, bićeš velik koji mi. To je tvoja zemlja, tu sagradi dom, tu je stari
Molim gospodina Tončija Glavinića, državnog tajnika, izaslanika, potpredsjednika Vlade i Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gospodina Branka Bačića i gospodina premijera Andreja Plenkovića da nam se obrati. Poštovani gradonačelniče, predsjedniče gradskog vijeća, saborske zastupnice Petir i Komez, poštovani generalu, zamjeniče župana, vijećnice i vijećnici, Glinjanke i Glinjani. Čast mi je što vas mogu pozdraviti u ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, te u ime potpredsjednika Vlade, ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gospodina Branka Bačića. Isto tako koristim priliku da vam čestitam Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, ali isto tako i Dan hrvatskih branitelja, bez kojih danas ne bi stali tu na ovom trgu i uživali u slobodi u gradu Glinu. Glina, možemo reći, jel tako, da je grad koji je kroz povijest svjedočio i doživio brojne nedaće od Domovinskog rata, zatim potresa razornog koji se dogodio u prosincu 2020. Međutim, ono što građane grada Gline izdvaja i ističe, to je upornost, želja i volja za boljim sutra, da se osigura bolja budućnost ovog grada. Na tom putu Vlada Republike pruža podršku, pružala je i možemo reći jasno da stoji uz grad Glinu. Obnova grada Gline nije samo nekakav administrativni proces, već je naš zadatak da osiguramo vašim građanima i obnovimo domove i vratimo ih u njihove domove. Zahvaljujući zajedničkim naporima grada Gline, županije, možemo reći da smo s današnjim danom na području vašeg grada obnovili preko 1100 domova. Također u postupku obnove je oko 130 lokacija. Isto tako potrebno je naglasiti da s obzirom da smo danas članica Europske unije, kad nam se dogodio razorni potres, dobili smo mogućnost za realiziranjem europskih sredstava kako bi se obnovile štetne posljedice koje su nastale od potresa, a to je Fond solidarnosti, kojim su obnovljeni, kao što smo vidjeli, i Dom zdravlja, isto tako danas i ovaj trg, ali i 74 kućice koje su izgrađene za proširenje stambenog fonda kapaciteta za starije i nemoćne, u kojem je Vlada Republike Hrvatske zajedno sa županijom osigurala sredstva i omogućila njihovu realizaciju. Također Vlada Republike Hrvatske donijela je brojne odluke pomoći gradu Glini. Jedna od njih je isto tako realizacija i mogućnost gradnje ovog trga na kojem danas jesmo. Međutim, kad nabrajamo sve te građevine, zgrade koje smo izgradili i koje ćemo graditi, jer pred nama je još isto tako velik posao, sve to treba za nekog graditi. Naravno i misliti na mlade naraštaje koji su pred nama. Isto tako Vlada Republike Hrvatske u ovom trenutku radi na stambenoj politici i osiguravanju priuštivog stanovanja mladima, kako bi mladi mogli osigurati priuštiv dom. Stoga na području Sisačko-moslavačke županije u protekle 2 godine omogućena je realizacija 59 višestambenih zgrada, dok od tih 59 na području grada Gline omogućena je realizacija 8 višestambenih zgrada, od kojih je 5 izgrađeno, a 3 višestambene zgrade sa još dodatnih 59 stanova. Očekujemo da će realizacija biti negdje početkom rujna.
Svi projekti koje provodi Vlada Republike Hrvatske provode se u jednom cilju, a to je da građanima Republike Hrvatske osiguramo iste uvjete sa bilo kojem području grada, području države da se radi, bio to grad Glina, bio to neki drugi grad, a to je da svi građani imaju jednake, sigurne i kvalitetne uvjete za život. Također iskoristio bih priliku i zahvalio se gradonačelniku Jankoviću, isto tako i zamjenici gradonačelnika gospođi Bakšić. Vjerujem na obostrano kvalitetnoj suradnji koju smo imali proteklih godina, a isto tako i u periodu koji je pred nama. Na svakoj konstruktivnoj kritiki, zatim inicijativi, prijedlogu, pozivu, što god, i vjerujem da ćemo zajedničkim snagama nastaviti tako i u razdoblju koje je pred nama. Na posljedku, evo, kroz sva ulaganja koja smo vidjeli, vjerujem da će nam biti i daljnji poticaj za razvoj i bolju budućnost grada Gline, a isto tako i ova 30. obljetnica oslobođenja grada Gline, da bude poruka da nikad ne zaboravimo kolika žrtva je podnesena da bi danas mogli svjedočiti i uživati u ovoj slobodi. I isto tako da samo zajedničkim snagama i zajedničkom suradnjom možemo omogućiti ostvarenje velikih ciljeva koji su pred nama. Još jednom na posljedku svima vam čestitam Dan grada Gline. Hvala. Sada molim zastupnicu i izaslanicu predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića, gospođu Marijanu Petir, da nam se obrati. Poštovani domaćini, uvaženi gosti, sve vas srdačno pozdravljam u ime predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, u ime naših zastupnika i zastupnice, u svoje osobno ime. Vama, gradonačelniče, zamjenice, predsjedniče vijeća, uvažene vijećnice i vijećnici, drage Glinjanke i Glinjani, čestitam Dan grada Gline i Dan oslobođenja grada Gline. Vama, dragi hrvatski branitelji, predvođeni ovdje našim generalom Markačem, zahvaljujem na slobodnoj i samostalnoj Hrvatskoj, te vam čestitam Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Vaša žrtva nas obavezuje da gradimo Hrvatsku po mjeri svakog čovjeka, Hrvatsku u kojoj će se svako osjećati kao svoj na svome. A da to nastojimo i raditi pokazuje i večerašnja svečana sjednica grada Gline, gdje su prezentirani mnogobrojni projekti na kojima se vidi da radimo zajednički od lokalne do državne razine i da u stvari nema niti jednog projekta u kojem Vlada Republike Hrvatske uz podršku Sabora nije dala svoj obol. Čini mi se da je to važno istaknuti u ovom gradu koji je toliko puta ranjen i slaman, ali nikada pokoren. Zato što je uvijek imao ljude koji su ga voljeli, koji su brinuli o njemu i koji su željeli da ovaj grad ide prema naprijed. Dobro je bilo rečeno i u izlaganju i državnog tajnika i gradonačelnika, sve ovo što se radi, radi se zbog naših ljudi, jer same građevine i trgovi i zgrade i prometnice ne bi imale smisla kada ovdje ljudi ne bi imali razlog za život. Razlog nije samo bogata povijest ili to što je Glina mjesto gdje se skladala Lijepa naša ili gdje je Josip Jelačić dobio obavijest da je postao ban ili zbog mnogobrojnih drugih značajnih događaja koji su obilježili bogatu povijest Gline. Ovo je mjesto u kojem svi nekako želimo da stvari idu naprijed, da budu bolje, zato što ste pokazali iznimnu snagu i duh
duh koji je nesalomljiv i koji nam mora biti motivacija da budemo još uporniji, još čvršći, da svakom našem stanovniku, pa i onog najmanjeg prigradskog naselja, a ovdje ih ima 69, osiguramo potrebnu društvenu, socijalnu, komunalnu infrastrukturu kako bi ostali živjeti ovdje, kako bi za nas proizvodili hranu, kako bi čuvali biološku raznolikost, ali kako bi čuvali naš hrvatski prostor. Zato, gospodine gradonačelniče, čestitke vama na svim inicijativama i projektima, zahvala Vladi Republike Hrvatske i Sisačko-moslavačkoj županiji, koju ovdje danas predstavlja gospodin Jurić, na podršci koju ste iskazali u realizaciji tih projekata, a najveća čestitka vama, Glinjanke i Glinjani, što nikad niste odustali od Gline, pa i onda kad niste mogli biti ovdje, vaša ljubav je Glinu držala živom i mislim da je ljubav jedina koja se na kraju računa u svakom našem poslu i u našem životu. Želim vam da vas ta ljubav i dalje nosi, da ona bude zalog bolje budućnosti Gline, da ona bude kamen temeljac na kojem ćemo Glinu graditi i dalje, a u svemu dobrom što ćete raditi od mene kao svoje zastupnice imat ćete podršku. Želim vam svako dobro i neka vas čuva dragi Bog. Slijedi nam pjesma Ako ne znaš šta je bilo u izvedbi Inge Potnar, te nastup ponosa našeg grada, naših glinskih banica. Kažu da sam lud, da je novo vrijeme i da su prošli dani pjesama za tebe, a meni tako dođe nakon čaše vina da ih pitam jel to i vaša domovina, a meni tako dođe nakon čaše vina da ih pitam jel to i vaša domovina. Ti si rođen sine u vrijeme slobode, rasti da je braniš kad ti stari ode. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže liha, pitaj svaki kamen našeg grada Dubrovnika, pitaj Zadar i Kotare, zide Šibenika. Ako ne znaš milo moje, upitaj heroje, pitaj Dunav šta je bilo oko Vukovara i Velebit hladan kamen nek ti odgovara. Jel se Gospa Hercegovska suza naplakala, to pitaj milo moje putem do Mostara, putem do Mostara. Jel moguće da ste zaspali na straži, zakletva barjaku da više ne važi? Jel moguće da ste zavezali oči i ne čujete tuđe korake u noći? Jel moguće da ste zavezali oči i ne čujete tuđe korake u noći?
putem do Mostara. You want to dance with me? We clapping. Poštovane građanke i građani Gline, dragi uzvanici, prijatelji našega grada, posebnu pažnju moramo posvetiti i ovom mjestu na kojem se nalazimo. Ovo nije samo komunalni projekt ili fizička preobrazba jednog prostora. Ovo je čin obnove, nade i zajedništva. Glina je grad s bogatom prošlošću, s velikim srcem i hrabrim ljudima. Ovaj trg je srce naše Gline i od danas on kuca punim ritmom. Ovo je mjesto koje će, vjerujem, postati novi centar okupljanja za mlade i stare, za djecu i obitelji, za koncerte, kazališne predstave, susrete i proslave. Ovo je mjesto koje pripada svima vama, nama, građanima Gline. Zahvaljujem svima koji su dali svoj doprinos u realizaciji ovog važnog projekta. Od projektanata i izvođača do naših vrijednih djelatnika i svih onih koji su vjerovali da Glina zaslužuje ovakav trg i još puno više. Pozivam gradonačelnika da povede uzvanike do fontane iza vas. Drage sugrađanke i sugrađani, cijenjeni gosti, pozivam i vas da se približimo fontani i da zajedno, sada i ovdje, simbolično upravo na dan našega grada, svečano upalimo novu gradsku fontanu.
simbol života, svježine i neprekidnog toka koji nas podsjeća na snagu zajedništva i otpornosti. Neka voda poteče, neka svjetla zasjaju i neka naša Glina s ponosom slavi svoj dan. Sretan vam dan grada Gline. Dali su mi mikrofon koji ne radi. Ali evo, još jednom hvala svima što ste došli. I vjerujem da ćemo se još puno puta ovdje sretati kao što smo se sretali i proteklih večeri. Moram istaknuti da je ovaj trg napravljen uz ministarstvo, podršku i financiranja Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Suradnja županije i Vlade Republike Hrvatske i grada, sve ono što smo napominjali, ističemo na svakom koraku. Želim u to ime dići čašu, nazdraviti svima i što se mene tiče možemo pustiti fontanu. Živjeli!